bez promišljanja prihvatila poziv naših prijatelja i kolega iz Hrvatskih suverenista da se odazove inicijativi Zaštitimo Hrvatsku kunu. Hrvatska stranka prava, kao što znate, je bila na neki način jedna od i možda jedina u vrijeme ulaska Hrvatske u Europsku uniju koja je bila na neki način, neću se izraziti protivnik, nego je bila jasno stava da je za Hrvatsku prerano ulazak ući u Europsku uniju. Isto tako smatramo da u ovom momentu spajanje monetarnog sustava Hrvatske sa Europskom unijom nije dobar, nije povoljan i nije trenutak za to. Gospodin Pavliček se osvrnuo na ono što će se dogoditi. Nisu možda u pitanju samo hrvatski umirovljenici, u pitanju je i svi ostali radnici, mali poduzetnici, obrtnici, koji će definitivno sa takvim sustavom, sustavom Europskog monetarnog fonda, ponovo biti na gubitku i ponovo će biti osiromašeni. Nedvojbeno da mora hrvatski narod odlučivati o ovim bitnim stvarima, o stvarima koje se tiče njegove budućnosti i njegovog načina kako će živjeti u idućem periodu. Definitivno, hrvatska kuna mora ostati dio zaštitnog suvereniteta Republike Hrvatske, a to je pokazatelj onoga što smo do sada govorili, kako su sve neke zemlje koje su zadržale svoj monetarni sustav i svoju valutu gospodarski puno ostale razvijenije i puno naprednije od ostatka dijela Europe.